Uz poznata imena hrvatske estrade na manifestaciji su nastupile i mlade pjevačice proizašle iz glazbene radionice Ernesta Pelajića, Hit Factory. Došli su šest koji su sad bili ovdje planirani i će dalje svi ostali. Ja se u svom slučaju trudim da oni budu što interesantniji, što bolji, što više radimo na pjevanju. Trudimo se i na scenskom nastupu, znači nije samo pjevanje u pitanju, jer današnja estrada je vrlo zahtjevna. Od ukupno šest talentiranih mladih djevojaka, dvije su se predstavile sa vlastitom prvom pjesmom. Nikolina Pelajić je izvela pjesmu naziva Pamtim te po prvom grijehu, dok je Albina Grčić opjevala pjesmu Zaboravi sve. Meni je bilo jako lijepo danas nastupala sam sa svojom pjesmom koju je napisao Ernest Pelajić i stvarno zabavila sam se i to je najvažnije. Ovo mi je zapravo prvi nastup kada sam pjesmu izvela uživo, tako da bilo je malo treme jer su dosta visoki tonovi, ali bilo je super i mislim da je publika jako dobro reagirala.